iskustvo gradnje vlastite kuće stvarno jedno posebno iskustvo i jako intenzivno i zahtjevno. Već možemo na samom početku pogriješiti odabirom zemljišta. Svakako jedna od bitnih stavki, ne samo financijski, to je jedan od većih izdataka, ali isto tako će direktno utjecati i na samu kuću. Tek od nedavno su ljudi počeli malo ozbiljnije shvaćati što znači uporabna dozvola, što znači da nekretnina nema nikakve papire. Treba s oprezom gledati tuđe projekte, nisu baš nužno primjenjivi u našim situacijama. Koliko u stvari košta danas otprilike gradnja kuće? Ako pričamo o kući od nekih 200 kvadrata, neka prosječna cijena klasično građene kuće, znači cigla, beton, nekog srednjeg standarda, bila bi oko 1200 do 1500 eura po metru kvadratnom. Ako mislite da baš neće nijedan problem ili nijedan nepredviđeni trošak biti u cijeloj priči, onda da, malo ćete se naživcirati. Što se smije graditi bez građevinske dozvole? Da, postoji cijeli niz jednostavnih građevina, jednostavnih radova. No ono što treba naglasiti da gradnja bez građevinske dozvole nije gradnja bez zakona i bez ikakvih pravila. Mit je nekakav koji mi se čini da se uporno nameće da bi svi htjeli živjeti u kući. To isto mi se čini da jednostavno nije točno, ne žele svi živjeti u kući. Koliko nam je u stvari prostora potrebno, koji je neki standard za ugodno stanovanje? Nije stvar u kvadratima, nego jednostavno u taj prostor neće stati sam namještaj. Znači prostorija manja od 6 kvadrata? Trebalo bi zakonom zabraniti da se zove sobom. Tatjana Liktar-Elez je arhitektica i vlasnica ureda Metar Milimetar. Kao što i ime ureda kaže, Tatjana svakom projektu pristupa imajući na umu da je svaki metar, centimetara, ponekad i milimetar bitan kako bi se prostor što bolje i kvalitetnije koristio. Bavi se uglavnom stambenom arhitekturom, kućama i zgradama, ali radila je i manje poslovne i društvene objekte poput kulturnog doma i tržnice. Svoju kreativnost redovito dijeli s drugima, bilo da su to projekti u njezinoj životnoj zajednici ili za širu javnost. Rado piše o temama stanovanja, a koautorica je 2 arhitektonska priručnika za djecu te dobitnica niza nagrada na području arhitekture. Dobrodošli u novu epizodu podcasta u kojem ćemo danas iz prve ruke doznati kako to izgleda kad gradiš kuću iz temelja i koliko to košta. Hvala svima vama koji ste nas zapratili do sada, a vama koji to još niste, otvoren je poziv, pretplatite se, besplatno je i korisno ako vas zanimaju teme o kupnji, prodaji i gradnji nekretnina. Za još više informacija posjetite i portal Stanarica.hr. Ako se profesionalno bavite nekretninama, pogledajte naše usluge i edukacije koje će vas istaknuti u konkurenciji. Kad planirate kupnju ili gradnju doma, prvi korak je da se financijski zbrojite, posebno ako ulazite u avanturu zvanu stambeni kredit. Umjesto da sami obilazite banke, u Pro grupi na jednom mjestu možete dobiti pregled ponuda gotovo svih vodećih banaka. Kreditni specijalist je s vama od starta do isplate kredita i to bez naknade. Ako se pitate zašto je njihova usluga za vas besplatna, odgovor je zato što se naplaćuju od strane banaka. Možete ih posjetiti osobno u centru Zagreba u Vlaškoj 69 ili ispuniti online upitnik, link je ispod ovog videa. Pro grupa je pouzdan partner i agencijama za nekretnine, pomažući njihovim klijentima brže i jednostavnije doći do željene nekretnine. A kako doći do željene kuće, koliko traje i košta gradnja, razgovaram s mojom današnjom gošćom. Bog Tatjana, dobro mi došla. Jedna si od prvih kolumnistica na portalu Stanarica i tvoji su tekstovi među najčitanijima. Voliš podijeliti sve što znaš o arhitekturi, nisi jedna od onih arhitektica koja se voli skrivati u uredu. Pa najprije hvala ti puno na odličnoj suradnji. Mislim da smo otvorile brojne korisne i zanimljive teme. Meni je jako drago da su tekstovi o gradnji, o arhitekturi toliko čitani. Ono što je mene potaknulo u cijelu priču pisanja članaka su u stvari bili uvijek slični upiti i nepoznanice koje su imali moji klijenti. Znači, to su uvijek bila slična pitanja o tome koliko košta gradnja kuće, koja je procedura, što sve je potrebno za gradilište. Ljudi su tražili te informacije po internetu, nekako im se činilo uvijek da imaju nešto nedorečeno ili netočno, tako da mi je u biti drago na jednostavan način sabrati te informacije i pružiti ih i mojim klijentima, naravno i svima koji su zainteresirani za gradnju.
Ti si prošle godine dovršila i sebi vlastitu kuću. Jesi li zadovoljna? Što si sama sebi napravila? Jako sam zadovoljna, međutim iskustvo gradnje vlastite kuće stvarno jedno posebno iskustvo i jako intenzivno i zahtjevno. Za mene kao arhitekta je to nekakav oblik profesionalnog usavršavanja. Mogu reći da je i to dio razloga zašto sam više se specijalizirala za stambenu arhitekturu. To je jedno ogromno iskustvo koje mi je pomoglo i svakodnevno mi pomaže u daljnjim projektima. Sad da odgovorim na pitanje, jako smo zadovoljni, evo već sad par godina živimo u kući. Prošle godine su završeni zadnji detalji, ali već par godina živimo, tako da smo jako zadovoljni kako kuća funkcionira i zimi i ljeti. Evo, odradili smo neko vrijeme, isprobali kuću, da to tako kažem, i zadovoljni smo. Je li istina da većina ipak nije zadovoljna? Da uvijek kažu nakon što sve završi, da sam bar ova vrata stavio malo više lijevo ili prozor desno. Je li to istina? Vjerujem da uvijek ima nekih sitnica koje se mogu i bolje riješiti i drugačije, ali ono što je moje iskustvo u stvari u radu s klijentima, sam primijetila da što su ljudi više posvećeni projektu kuće u fazi projektiranja naravno, što više imaju vremena razmisliti što im treba, što žele, koje su im potrebe i što više u biti i s nama arhitektima prolaze to rješenje detaljno svaku sobu, to su u konačnici i zadovoljniji jer znaju da ništa nisu propustili. A sad naravno uvijek neke detalje se mogu doraditi. Ja na primjeru svoje kuće isto tako bi neke stvari, dodatne ormare, mi je žao što nisam predvidjela i slične situacije. Ali generalno si zadovoljna? Generalno sam jako zadovoljna, da. Kako ljudi dolaze na razgovor s arhitektom? Jesu li već spremni na sve to, znaju koliki im je budžet, što žele, kako se pripremiti na taj prvi razgovor? Svakako bi bilo dobro razmisliti što želite, znači detaljno popisati koje prostorije vam trebaju, koliko ima ukućana, da li ćete nabaviti ljubimca, da li vam je bitan vanjski prostor i slično. Kako bi taj razgovor išao u konstruktivnom smjeru, znači kako bi mi arhitekti dobili što više inputa što vama u stvari treba. A jedan od vrlo važnih razgovora je i onaj o budžetu. Sad tu netko je možda dobio neke informacije, ne znam, nečiji susjed, kum, tak dalje, nešto je gradio pa ima neke informacije i o cijenama gradnje, ali ako čak i nema, to je meni bar jako bitan razgovor jer mi je bitno da ljudi znaju kakvo je realno stanje na tržištu, kako bi u konačnici pomirili želje i realne mogućnosti. I ne bi se doveli u situaciju da se na kraju, kad već projekt bude gotov, investitor shvati da nema dovoljno novaca za to ili da nikad ne završi projekt jer to nikom od nas nije u cilju. Koliko su uopće svjesni koliki je to projekt i kako procijeniti koliko sve to košta? Na početku se ne može detaljno u cent odrediti koliko će sve skupa koštati, ali neke okvirne brojke njima raspolažemo i dobro je o njima pričati tako. I o budžetu i o vremenu trajanja, znači da nemaju ljudi nerealne očekivanja od nekakvog, da će biti sve gotovo projekt za 2 dana ili mjesec dana, jednostavno to sve traje neko vrijeme. Već možemo na samom početku pogriješiti odabirom zemljišta. Što je važno kad biramo lokaciju kuće? Tako je, zemljište je svakako jedna od bitnih stavki, ne samo financijski, to je jedan od većih izdataka, ali isto tako će direktno utjecati i na samu kuću. Tako da ono što moramo provjeriti s jedne strane su urbanistički uvjeti. Vrlo nam je bitno da li je ta čestica dovoljno velika da bi bila građevinska, pa zatim bitno nam je provjeriti koliko se smije graditi, kolika je maksimalna izgrađenost, koje su udaljenosti na koje se kuća mora odmaknuti od susjeda, koja je dozvoljena katnost, visina i tako dalje. Ono što je bitno naglasiti da ovi urbanistički uvjeti nisu uvijek isti u Hrvatskoj i da uvijek ovise o prostornom planu. Ali neki minimalni uvjeti koji su potrebni, koja je minimalna površina čestice, koja je dozvoljena izgrađenost? Kao što sam rekla, nisu isti u Hrvatskoj, tako da obično se kreće oko nekih 300-400 kvadrata minimalna površina čestice, ali ima slučajeva i da je manje.
Tako da stvarno sugeriram da se provjeri u konkretnom planu. Kako to provjeriti? Pa ovako, znači svaka čestica spada u neki prostorni plan. U koji prostorni plan spada može se provjeriti ili tako da zatražite lokacijsku informaciju ili su ti podaci dostupni na internetu, na stranicama, primjerice stranica ISPU, vrlo korisna. Sad, ovi drugi detaljniji podaci trebali bi otvoriti prostorni plan koji je isto tako javno dostupan i tamo iščitati. Ili naravno angažirati arhitekta da umjesto vas iščita i da budete sigurni da su ti podaci ispravno iščitani. Baš sam te htjela pitati, može li laik sam to sve provjeriti? Mislim da može, ako si uzme malo vremena, ako to pažljivo napravi, može, apsolutno može. Pogotovo za obiteljsku kuću nisu to nikakve naučne fantastike. Što je sa infrastrukturom, struja, voda, priključci? Ako oni nisu blizu, treba li odustati? Idealno bi bilo da jesu blizu, idealno bi bilo da su vam priključci, struja, voda, odvodnja, plin, da su vam svi ispred vaše čestice, no vrlo često to nije slučaj. Ono što je neki minimum u stvari da bi se kuća mogla sagraditi i dobiti građevinsku dozvolu je struja i voda. U većini Hrvatske kanalizacija nije provedena, tako da tu možemo računati na septičku jamu. A što se tiče plina, on niti nije obavezan. Znači, čak i ako imate u ulici plin, niste ga obavezni priključiti. To visi o vrsti grijanja i načina kuhanja koji ste odabrali. Tako da to uopće ne morate odabrati. Kako ta udaljenost priključaka utječe na cijenu konačnu? Što je veća udaljenost, cijena priključaka može biti i veća. U nekim slučajevima, ako primjerice su vam, zadnji stup struje, ako vam je u susjednoj ulici, sad tu u stvari treba vidjeti tko onda snosi taj trošak da se infrastruktura povuče do vas. U nekim slučajevima, ako ste vi jedini zainteresirani da se priključite, može doći do toga da vi snosite trošak cijele te udaljenosti do vaše parcele. Ako ima više susjeda koji ima sličnu situaciju, podijelit ćete trošak i tako dalje. U svakom slučaju treba vidjeti točnu situaciju i gdje je ta zadnja infrastruktura. Da li ti kao arhitektica pomažeš u svim ovim malim odlukama prije gradnje? Jesi li ti osoba kojoj se ljudi mogu obratiti da se posavjetuju pa i oko priključaka? Dosta često nas angažiraju da provjerimo urbanističke uvjete, pogotovo ako se radi o nekoj ozbiljnoj gradnji u smislu višestambene zgrade poslovne, tada je vrlo bitno baš detaljno iščitati plan. A što se tiče priključaka, tu do neke mjere možemo sugerirati, možda više uputiti gdje da se detaljnije pita. Što je još važno u toj fazi? Kad smo na zemljištu, kad smo na praznoj lokaciji? Svakako je vrlo važno i provjeriti vlasništvo. Znači da osoba od koje kupujete da je stvarni vlasnik i da je to vlasništvo 1/1. A ako na parceli imamo neku postojeću kuću, vrlo važno je provjeriti da i ona ima čiste papire u smislu uporabne dozvole ili rješenja o izvedenom stanju. Da ne bi sve kasnije palo u vodu? Pa tako je. Da. Ima li takvih primjera? Pa ima i to dosta. Znači, tek odnedavno su ljudi počeli malo ozbiljnije shvaćati što znači uporabna dozvola, što znači da nekretnina nema nikakve papire. Tako da malo sad ozbiljnije ljudi to provjeravaju što je dobro. I sad smo došli do onog vizualnog dijela. Kad govorimo o gradnji kuće, svi nešto zamišljaju, traže slike na Pinterestu, traže inspiraciju. I često se događa da žele copy-paste, da tako kažem, tuđi projekt. Je li to primjenjivo? Može li jedan projekt biti dobar za više ljudi? Danas stvarno imamo širok izbor i portala i specijaliziranih web stranica za arhitekturu, tako da stvarno imamo širok izbor projekata koje možemo vidjeti i to je super. Mislim da bi svako ko kreće u gradnju trebao vidjeti što više primjera, ali u principu ti primjeri bi trebali služiti kao inspiracija i trebali bi služiti da si nekako suzimo izbor što se nama sviđa, što bi mi htjeli. No nikako kao kopija koju ćemo siliti na našu parcelu. Bar ja u projektiranju uvijek krećemo nekakve nulte pozicije, proanaliziram nekakve zadatosti na parceli, proanaliziram želje, pa i sve ove slike s Pinteresta s kojima mi ljudi dođu, sve mi to proanaliziramo, vidimo što im se u stvari tu sviđa, a tek onda krećemo s prijedlogom kuće.
jer svi ovi prijedlozi, pogotovo Pinterest, vidimo samo dio slike. Vidimo lijepe kadrove, ne vidimo nužno nekakve projektantske odluke, iza toga ne vidimo probleme, ne vidimo nekakva možda ograničenja. Tako da treba s oprezom gledati tuđe projekte, nisu baš nužno primjenjivi u našim situacijama. Kako onda krenuti u svoj projekt? Što je važno napraviti prije nego kuća se krene zidati? Možeš li nam tu dati neki savjet? Svaki je projekt drugčiji, ali evo, za ljude koji nas gledaju i tek razmišljaju o kući, o čem treba razmišljati prije nego se počne zidati kuća? Ako gledamo sa strane klijenta, bilo bi dobro stvarno da si popišu što im sve treba, ko će sve živjeti u toj kući, ko možda sad neće u prvoj fazi živjeti, ali možda će za par godina, u nekakvoj dinamici i što im je realno sve potrebno. Koje prostorije, koliko katova, naravno i mi im kasnije sugeriramo neke od tih stvari, ali nekako da oni bez utjecaja arhitekta popišu svoje želje. I onda naravno mi to analiziramo, vidimo i u razgovoru se naravno otvori još puno drugih tema o kojima možda ljudi u početnoj fazi nisu razmišljali, onda im se otvore mašta, tako da izrada pogotovo idejnog rješenja je jedan ključan korak u izradi projektne dokumentacije i tu ima jako puno zajedničkog rada i komunikacije. A je li istina neka činjenica da je dobro staviti određene prostorije na sjever, druge na jug? Imaju li ta neka starinska znanja kako su naši stari gradili, imaju li primjenu i logiku i danas? To su sve znanja koje mi dan danas učimo na fakultetu i to su neki standardi gradnje. Naravno, ulaz, ako možeš tako organizirati kuću, uvijek ti i parcela diktira dosta toga, ali zna se, da se sobe smještaju na istok, dnevni boravak na jug, hladni prostor u smislu spremišta, kupaonica najčešće na sjever, ali uvijek imamo i neke specifičnosti parcele pa nam možda nešto od toga nije izvedivo, tako da se u stvari traži rješenje koje je najbolje za tu parcelu. Ne treba glavom kroz zid, nego treba poštivati sve uvjete. Da, pa svakako što god se može od nekakvih ovih idealnih uvjeta postići bilo bi dobro. Možeš li za našu rubriku Klik na kvadrat reći koliko u stvari košta danas otprilike gradnja kuće ako uzmemo da je ona površine oko 200 četvornih metara? Ako pričamo o kući od nekih 200 kvadrata, prosječna cijena klasično građene kuće, znači cigla, beton, nekog srednjeg standarda, bila bi oko 1200 do 1500 eura po metru kvadratnom. Cijena je nešto više ako govorimo o višem standardu i isto tako ako govorimo da bi tih 200 kvadrata bili u potpunosti prizemni. Ako govorimo o 200 kvadrata prizemnice, cijena može biti oko 1600 eura plus PDV. Na sve ove cijene treba i uključiti PDV. Prizemnica je skuplja zato što cijela njezina ploha ima i temelje i krov. Znači koji su, ajmo reći, vrlo skupi dijelovi kuće, tako da po samoj logici skuplja je. Cijena gradnje je i dalje najveća stavka, to je neki 75%. Cijena zemljišta je oko 15%, cijena projektne dokumentacije oko 5%, a isto tako i cijena priključaka do 5%. I sad kad si nam pobrojala sve te troškove, imaš li neki savjet kako uštedjeti eure prilikom gradnje? Svakako treba, ovo što smo već nekoliko puta rekli, prvo razmisliti što nam realno treba. Znači, u nekakvim generacijama možda naših roditelja gradilo se da kuća bude što veća. Danas ipak ove novije generacije, mlađe, vidim da realnije tome pristupaju. Gleda se stvarno ono što ti realno treba. Znači ne gradiš za 3 generacije, gradiš za sebe i svoju obitelj. Tako da već tu nekakvim realnim dimenzioniranjem kuće se može uštediti naravno. Druga stvar je da se pametno organizira kuća, znači da nema nekakve bačene površine tipa dugački hodnici, možda nekakve prostorije koje vam uopće ne trebaju. Koliko to sve traje? Ti si isto rekla da si godinama radila na svojoj kući. Kako tu uštediš živce u tom procesu gradnje? Pa u svakom slučaju bi bilo dobro unaprijed se pripremiti da to traje neko vrijeme.
ovaj dio projektantski, ishođenje dozvole, sad ovisi od grada do grada, ali tu će vam trajati recimo nekih 6 mjeseci. Sama gradnja, najčešće niti izvođač ne može odmah krenuti, tako da tu isto treba i unaprijed razgovarati za izvođačem da on bude spreman što prije krenuti, ali nekih godinu do 2 traje taj dio gradnje. Naravno, ovisno o tome i kojom dinamikom se naručuju radovi, da li se pauzira u nekoj fazi i tako dalje. A je li iscrpljujuće, budi iskrena, koliko živaca je potrebno za sve to? Pa evo, ja mislim da to stvarno ovisi koja su vam očekivanja. Ako mislite da baš neće nijedan problem ili nijedan nepredviđeni trošak biti u cijeloj priči, onda da, malo ćete se naživcirati. Tako jednostavno treba biti spreman da to je jedan proces koji je malo stresan. Na portalu Stanarica jedan od najčitanijih tvojih tekstova je o uporabnoj dozvoli. A to nije isto što i građevinska dozvola. Možeš li nam malo reći koliko je i zašto važna uporabna dozvola kad se ona u stvari treba tražiti? Tako je, građevinska dozvola nije jednako kao uporabna dozvola. Znači, građevinska dozvola dobiva se na temelju projekta i temeljem nje se može graditi. Dok se uporabna dozvola ishodi kad je građevina sagrađena i tad se traži u stvari dozvola da se ona smije uporabiti. Znači, uporabna dozvola nam služi i da bi smjeli koristiti tu građevinu, a isto tako i da ju možemo upisati u katastar, zemljišne knjige i da u stvari imamo čiste papire. Tako je, na kraju krajeva. Znači, ta dozvola, pogotovo evo kod privatnih klijenata, često znaju taj korak. On nije im bitan, imaju krov pod glavom. Međutim, kad ta dozvola ti treba ti ako ćeš prodavati nekretninu. Naravno, nije ista cijena ako imaš ili nemaš uporabnu dozvolu. Ako dižeš hipoteku, kredit, poticaje za kolektore, bilo šta, prvo pitanje je uporabna dozvola. Tako da, evo, taj korak stvarno ne bi trebalo preskakati. I ono što ljude uvijek zanima, što se smije graditi bez građevinske dozvole? Da, postoji cijeli niz jednostavnih građevina, jednostavnih radova koji se smiju raditi bez građevinske dozvole, kao što su pomoćna građevina do 50 metara kvadratnih, vrtna sjenica, bazen do 100 kvadrata, krovna kućica i tako dalje. Koga više zanima, cijeli popis može naći u pravilniku o jednostavnim građevinama i radovima. No ono što treba naglasiti da gradnja bez građevinske dozvole nije gradnja bez zakona i bez ikakvih pravila. Znači, sve te građevine koje se smiju bez dozvole i dalje moraju biti u skladu s prostornim planom. U smislu da, baš najbolji primjer je pomoćna građevina do 50 kvadrata. To bi bila neka radionica? To bi bila garaža, radionica. Često me ljudi pitaju da li to može biti dodatni stan. Ne može. To je pomoćna građevina, ne dodatni stan. Znači, da bi mi nju sagradili, moramo na parceli imati glavnu građevinu koja ima uporabnu dozvolu. Moramo imati dovoljno veliku parcelu da imamo izgrađenost dovoljno veliku da ju možemo graditi i moramo ju dovoljno odmaknuti od susjeda. Znači, i bez građevinske držimo se istih urbanističkih uvjeta. Neki je trend u Hrvatskoj proteklih nekoliko godina da se sve više traže zemljišta za gradnju kuće van velikih gradova. Imaš li ti takvih primjera u svojoj praksi? Primjećuješ li taj trend i tko su u stvari ljudi koji su kandidati za kuću, a koji su više za stan? Primijetila jesam da nakon potresa, nakon korone, a najviše bi rekla i nakon dizanja cijena kvadrata stanova u Zagrebu, primjerice, da dosta ljudi, to je sve više ljudi traži lokacije van grada za gradnju kuće. E sad, tko je kandidat, tko nije kandidat? U idealnom slučaju to bi stvarno trebala biti osobna odluka. Znači, nije svako za kuću i nije svako za stan, to bi trebali jednostavno prema svojim željama odlučiti. Mit je nekakav koji mi se čini da se uporno nameće da bi svi htjeli živjeti u kući. To isto mi se čini da jednostavno nije točno. Ne žele svi živjeti u kući, neko želi živjeti blizu Trga bana Jelačića, neko želi živjeti na zadnjem katu nebodera. Znači, kuća nije za svakoga. Ono što sam primijetila kod nekih mojih klijenata da
kad kalkuliraju da li bi kupovali kuću i stan, da kod neke veličine stanova jednostavno postane jasno da im se više isplati graditi kuću. Primjerice, imala sam jedan bračni par sa 4 djece koji je tražio 5-osobni stan. Sad, ne samo da takav stan je vrlo teško naći, jer ih ima najmanje u postotku na tržištu, nego je njegova cijena u razini nekog luksuznog stanovanja. Tako da kad smo stavili na papir cijenu 5-osobnog stana i cijenu gradnje kuće u okolici Zagreba sa kupnjom zemljišta, ispalo je jeftinije sagraditi kuću. Tako da u nekim slučajevima ljudi su čak i primorani da grade kuću jer ne mogu naći adekvatan stan. A zašto kuća nije za svakoga? Zašto si to rekla? Hoću reći, niti svatko ne želi živjeti u kući, neko stvarno preferira stan, ali kuća za sobom nosi nekakve dodatne angažmane i obaveze koje u stanu nemaš. Primjerice, od održavanja. Ti tu nemaš kućnu priču pa će neko za tebe nešto popraviti, sve na tebi. Do, održavanja dvorišta, košnje trave, bilo šta da se pokvari u kući, sve na tebi. Nemaš ti tu nikakav backup da imaš kućnog majstora koji ti je na raspolaganju i slično. Tako da kuća nosi nekakve svoje dodatne obaveze koje u stanu nemaš. A zbog tih visokih cijena kvadrata, mnogi kad kupuju stan, recimo, prvo razmišljaju o cijeni metra kvadratnog, a ne razmišljaju koliko im je u stvari prostora potrebno. Koliko nam je u stvari prostora potrebno, koji je neki standard za ugodno stanovanje? Cijena, lokacija, broj kvadrata, to jesu nekako prve informacije koje ljudi gledaju. Ono što bi bilo idealno u stvari da se stan traži prema tome koliko ima ukućana. Znači, zna se za koji tip stana je predviđen koji broj ukućana. Tako da, za jednosobni stan ili popularno nazvan garsonjera trebao bi jedan ukućan. Za dvosobni stan, dvosobni stan je predviđen za život 2 ljudi. Sad, kad u isti taj dvosobni stan dođe obitelj sa 2 djece, to je već 4 ljudi, tu se jednostavno ne može očekivati neki komforan život. Tako da u idealnim situacijama zapravo veličina stana je u skladu sa brojem ukućana. A koja je to minimalna kvadratura po članu recimo potrebna? Kod jednosobnog stana, predviđenog za jednu osobu, to je nekih do maksimalno 35 kvadrata. Dvosobni stan za 2 osobe 35 do 45 kvadrata. To su površine stanova, međutim kad projektiramo obiteljsku kuću, naravno te površine su i malo komfornije. Ipak stanove gledamo da su što racionalnije, a kod kuće malo ipak gledamo komforniji standard. A za više člane obitelji, za obitelji sa 4, 5 članova? Sad za više člane obitelji, primjerice obitelj od 3 ili 4 člana, idealan bi bio trosobni stan koji ima u prosjeku od 55 do 75 metara kvadratnih. Za obitelj od 4 ili 5 članova bi bio idealan 4-osobni stan koji ima od 75 do 90 kvadrata, a za obitelj od 5 ili 6 članova bi bio idealan 5-osobni stan koji ima 95 pa na više kvadrata. Ovo što si rekla već u razini luksuznih stanova. Onda kad pomnožiš sa cijenom kvadrata, definitivno u razini luksuza. A što je sa veličinom prostorija? Koja je primjerice idealna veličina spavaće sobe ili kuhinje, kupaonice? Kad projektiraš, vodiš li računa o tome kad radiš stambene zgrade? Kod stanova se to sve uvijek gleda nekako da se ipak racionalizira. No što se tiče soba, znači za bračni par, soba bi trebala imati minimalno 10 do 12 kvadrata. Za jedno dijete 8 do 10, a za 2 djece više od 10 kvadrata. I najčešće ovo što vidim po primjerima je da upravo tu je kamen spotica. Sobom se nazivaju prostori od 6 kvadrata, ali jednostavno tu ne stane sav namještaj u tome. Nije stvar u kvadratima, nego jednostavno u taj prostor neće stati sav namještaj. Znači prostorija manja od 6 kvadrata? Trebalo bi zakonom zabraniti da se zove sobom, da. Koliko se danas vodi računa o tom projektiranju?
Što se tiče projektiranja stanova, iako se moramo držati stvarno jako puno zakona i pravilnika i tako dalje, baš o samom stanovanju, osim o društveno poticajnom stanovanju, nema nekog pravilnika kojeg smo obavezni slijediti, ali uglavnom se u projektiranju držimo upravo znači, nekih normi, standarda i pravilnika o društveno poticajnoj stanogradnji koja ima dosta korektne površine prostorija. Kako ti zamišljaš idealnu arhitekturu? Koji je tvoj neki projekt snova? Kad putuješ, recimo, pretpostavljam da ti drugčije gledaš na ulice i trgove. Što bi htjela primijeniti kod nas, a da bi utjecalo na našu kvalitetu stanovanja? Pa da, naravno volim i gledati primjere i inspirirati se tuđim primjerima. Nije sve primjenjivo možda kod nas, nisu baš ni uvijek isti načini života i vani i klima, tako da pokušavam ipak sve dovesti u nekakve realne, gledam što je, što nije primjenjivo i zašto su nešto radili tamo i zašto to tamo super funkcionira, možda kod nas ne, ali svakako treba što više gledati i učiti od i potpuno drugačijih kultura do nekakve naše tradicije. Treba što više primjera vidjeti i primijetiti. Što je za tebe idealni projekt, mogu li te tako pitati? Imala sam nekoliko stvarno sjajnih projekata prošle godine i moje mišljenje je sljedeće. Znači, idealan projekt je kad ljudi znaju što žele, dođu otvorenih umova i uspostavi se super suradnja i meni povjere povjerenje. I znači tu stvarno onda u toj komunikaciji se čuda dešavaju. Eto, to je moja novo otkrivena definicija. Znači povjerenje je ključno da ljudi kad se angažiraju da onda imaju i povjerenje u to što radiš. Da ćeš ih voditi od početka do kraja. Tako je i onda tu apsolutno je jako puno komunikacije. Nije to samo da ja nešto isprojektiram i uvalim nekome, nego jednostavno se kroz tu suradnju puno toga izrodi. Isprijateljiš se s ljudima jer radiš na njihovom jednom od najvažnijih projekata. Naravno. A što je trend u gradnji posljednjih godina ili evo ove godine? Ili primjećuješ da su montažne kuće i dalje popularne kao prije? Pa primjećujem da su i dalje dosta tražene. Ono što se svakako desilo je da se njihova cijena dosta približila klasično građenim kućama, tako da i taj trend ima neka ograničenja. Vidjet ćemo do kad će rast cijena montažnih i na koji način će to i dalje funkcionirati. Što je presudno kada ljudi razmišljaju hoće li se upustiti u klasičnu ili montažnu kuću? Koje su te ključne razlike? Mislim da je ključno koliko vremena imaju na raspolaganju. Ako im se žuri, ako su našli neku idealnu montažnu kuću, zašto ne? Naravno, uvijek naglašavam od provjerenog izvođača. Ako vam općenito montažna kuća ne odgovara jer se bojite možda požara, možda se bojite da nije dovoljno trajna, onda svakako projektirati klasičnu kuću. Što bi poručila onima koji razmišljaju o tome da se skuće, da imaju svoju bilo montažnu ili klasičnu izgrađenu kuću, na što se trebaju pripremiti, koji je tvoj najvažniji savjet koji bi im uputila? Gradnja vlastite kuće sigurno je jedna velika investicija i jedan veliki trenutak u životu, tako da bi svakako preporučila da si uzmu vremena kao prvo. Vremena razmisliti o tome što im treba kroz neki duži period vremena, znači ne samo na prvu ruku, da što bolje taj dio razmisle. I naravno, što smo na početku spominjali, razmisliti i o budžetu. I potom naći suradnike kojima vjeruju. Od arhitekta, izvođača, znači okupiti jedan tim ljudi kojima vjeruju kako bi im prepustili svoje povjerenje i kako bi zajedno s njima došli do svoje kuće i snova. Evo, hvala ti puno, Tatjana, što si bila moja gošća. Hvala tebi.